Ja uzdišem kada se spomene mladina Sarajeva. Mene je spržila vatra tuge za rastankom od Sarajeva. Samo u raju može biti njegova voda i zrak. Kamo srce, na cijelom svijetu grad ravan Sarajevu. Kada dođe proljeće, procvate svuku cvijeće. U rajski perigoj se pretvore ružične bašte sarajevske. Zar je čudo ako ga raju prispodobi? Sarajevska mladina su rajski mladići s Ridvanom. Misliš da su rajske ljepotice stale po obali Kevsera kada na Bembašu izađe sarajevska mladina? Baci jedan put pogled po šeheru kada iscvate behar. Izgledat će ti da je svaki zakutak čistim svjetlom ispunjen. Vrtovi lijepi, voda lijepa i ljepotice mile. Sve na jednom mjestu. Ne daj Bože, nema nikakve mane Sarajevu. Neka ga uzvišeni Bog čuva od svih nesreća. Nek bude uništen neprijatelj Sarajeva, ako ga bude bilo.